Dragi slušatelji, dobar vam dan. Danas je sa nama fra Ante Marić iz župe Svetoga Petra i Pavla iz Mostara, s kojim ćemo razgovarati o blagdanu Svih svetih i dušnome danu. Fra Ante, dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan vama i svim slušateljima vašeg radija. Evo, za početak našeg razgovora kažite nam nešto više o značaju dušnoga dana. Dakle, dušni dan dolazi 2. studenoga. U njemu se mi sjećamo svih svojih vjernih mrtvih. O njegovom nastanku znamo da ga je prvi zapravo pokrenuo kao jednu takvu svetkovinu ili spomen dan Sveti Odilo u Opatiji u Kliniju u Francuskoj. To je bilo negdje, dakle, krajem 10. stoljeća i u njemu se spominjali, dakle, svih onih pokojnih. Često i mi znamo reći u svojoj molitvi za pokojne, svih onih koji se nema više tko spomenuti. Dakle, da to bude taj dan u kojem će se moliti za njih. U toj Opatiji onda se to proširilo, dakle, benediktinske iz Klinija, iz te Opatije se proširilo po Francuskoj i diljem Europe i pojedine su biskupije, dakle, to uzimale, dakle, kao spomen dan dušnog dana svih vjernih mrtvih, da bi ga onda Benedikt 15. 1915. godine odredio obveznim za cijelu crku i od tada se on slavi, dakle, dan poslije svetkovine svih svetih na 2. studenoga. Evo, na koji način vi namjeravate obilježiti dušni dan u vašoj župi? Dakle, u našoj župnoj zajednici mi ćemo imati na grobima koja pripadaju našoj župnoj zajednici svete mise. Imat ćemo također i u Franjevačkoj crkvi svete mise, dakle, u 7, 8, 11 i 18 sati, dakle, na svi svete, jeli, i moliti se, dakle, to je na prvoga ovoga studenoga, a na mrtvi dan će onda biti opet na onim drugim misama, dakle, na svim, dakle, i u područnim crkvama, u Rodoču, Jasenci, na svim našim grobima. Evo, i za kraj našeg razgovora imate li neku poruku za naše slušatelje? Evo, ja bih još rekao o svetkovini svih svetih koja dolazi na 1. studenoga, jeli, ona se slavi već od samoga početka crkve, na osobit način u istočnoj crkvi, da bi je onda Bonifacije IV. Stavio 13. svibnja, dakle, u zapadnoj crkvi u Rimu, a Grgur IV. Je sa 13. svibnja, kada je Bonifacije IV. Stavio, 835. godine stavio na 1. studenog i od tada se ona slavi u cijeloj katoličkoj crkvi. Fra Ante, hvala vam puno na ovom razgovoru i na izdvojenom vremenu. Hvala i vama i želim vam lijepu svetkovinu svih svetih i spomen dan svih vjernih mrtvih. Dragi slušatelji, danas je sa nama bio fra Ante Marić iz župe Svetoga Petra i Pavla iz Mostara, s kojim smo razgovarali o blagdanu svih svetih i dušnom danu. U nastavku naslijedi kratak reklamni blok, nakon kojeg ide najbolja domaća glazba.